Znate li da ugradnjom kvalitetnih roleta, žaluzina ili tendi podižete energetsku učinkovitost vašeg doma? Ljeti vam pružaju zaštitu od sunca, te trošite manje novaca na hlađenje. A zimi, zbog svoje vrhunske izvedbe, mogu pustiti veliku količinu sunca u vaš dom. A noću spuštene rolete zadržavaju toplinu u vašem domu. Dobro postavljena fasadna sjenila na zgradama čine zgradu ugodnijom za boravak, jer je štite od sunca, što je također pogodno za urede gdje se nalaze ekrani računala. Ukoliko renovirate ili gradite svoj dom, Hella tehnika zaštite od sunca će vam osigurati najbolja sjenila. Bilo da se radi o roletama, žaluzinama, tendama, komarnicima, fasadnim sjenilima ili pak sjenilima za zimski vrt. Nazovite ih već danas i podignite energetsku učinkovitost vašeg doma.